No, bijelu pozlatu narukvice, pogledajmo. Pogledajmo kako izgleda, kako se sjaji. Još samo 28 komada, znači ovo je fenomenalna cijena od 83 kune. Znači, ukoliko vas zanima ili trebate bilo kakvu informaciju, naručite svoj proizvod upravo sada. Vidimo, pogledajmo. 83 kune, fenomenalnih 83 kune. Jel ću ja uskoro morat nastaviti dalje? Znači 37 kune za naušnice, a 83 kune za ovu prekrasnu narukvicu. Pogledajmo, ovaj cijeli set koji ćete moći vidjeti sada. Fenomenalna kombinacija. Ja želim da vi to vidite ovako. Znači 18 karatna bijela pozlata u kombinaciji s prekrasnim kristalčićima. Pogledajmo kako sijaju, kako blješte. Ovdje možete vidjeti pozadinu naušnica, kako se kopča, znači one su viseće. 15 komada trenutačno na stanju, a ja ću morat nastaviti dalje. Znači mi vam garantiramo povrat novaca u roku od 30 dana ukoliko niste zadovoljni proizvod. Ovo je elegantan stil, vidite male crne kristale, elegantne kristale, vrlo popularan set ove sezone, naušnice koje su definitivno hit sezonski. Ovo je prekrasna naušnica, 18 karatna bijela pozlata i prekrasne naušnice koje dolaze u ovom paru, 18 karatna bijela pozlata s crnim kristalčićima. Apsolutni hit, znači količina nam se drastično smanjuje, 4 komada, 4 posljednja komada, da vidimo što se događa. Ja ću morat nastaviti dalje, zato budite brzi, uzmite telefon u vaše ruke, nemate apsolutno nikakvog rizika i čestitam svima koji su uspjeli naručiti svoj proizvod, zapišite kod, a ja moram nastaviti dalje. Sada za vas imam nešto posebno, nešto drugačije, nešto čim sad već vidim da će vam se svidjeti. Riječ je o privjescima, 18 karatna bijela i roza pozlata. Evo, samo sekundu, uskoro ćete vaš proizvod moći vidjeti na malim ekranima. Ovdje imam nešto još drugačije, evo pogledajmo. Tako. Ovdje još imamo jedan set, samo sekundu, imamo više proizvoda. Riječ je o 18 karatnoj bijeloj pozlati i rozoj pozlati. Ovo je prekrasan, znači ovo je vrijeme privjesaka, vrijeme kada ćete se morati odlučiti za najelegantniji set. Ja ću pokušati ovo malo rasporediti, ali ovog je malo previše. Sada ćete vidjeti, wow, koji odabir, koja elegancija. Ali imam, ovo je limitirana kolekcija, limitiran broj koji vam ja sada nudim, još samo 25 komada. 25 komada, morate znati što želite. Ovo su znači 18 karatna bijela, roza, žuta, pozlata. Pogledajmo ovaj unikantin. Pogledajmo. Da vidimo, znači nisam, malo sam vam se zabunila, pogledajte ovaj crveni kristal kako elegantno stoji. Znači ovo je, znači da vidim da li mogu jeftinije, po kolikoj cijeni vam mogu dati ovu ogrlicu, da vidimo. 109 kuna 99 lipa, ovo je nevjerojatno za ovakvu ogrlicu, za ovakav nekakav privjesak koji će biti na vašoj ruci. Ja ih imam ovdje mnogo, možete izabrati između prekrasnih plavih kristalčića, da li između 18 karatnog srcolikog žute pozlate, da li će to biti 18 karatna bijela pozlata sa crvenim kristalčićem, ili pak nešto unikatno 18 karatno u obliku plavim centralnim kristalom, ili roza pozlata 18 karatna. Gledajmo kako se samo sjaje, kako prekrasno izgledaju, jer ovo je nešto definitivno što vam ja nudim sada i upravo sada, jer ću ja morat nastaviti uskoro dalje, da vidimo još samo 14 komada, 14 posljednjih komada, ali to nije sve, ja imam još nešto ekskluzivno, nešto posebno, wow, ovo je znači poseban privjesak iz naše ponude, znači
18 karatna bijela pozlata sa prekrasnim šarolikim kristalčićima cvjetnog oblika. Znači, ovo je odabir koji vam ja omogućujem da vi sada odaberete. Evo ga, lančić je poklon, lančić je gratis ukoliko nađete jeftinije. Znači, ne možete naći jeftinije, jer mi nabavljamo proizvod direktno od dobavljača, direktno od proizvođača. Nemamo nikakvih, pogledajmo kako se sjaje, kako elegantno stoje, kako prekra, pogledajmo ovaj cvjetni, wow! Ovo je prekrasni kristal, cvjetni oblik ili pak roza pozlata. Da li ćete vi imati srcolik oblik ili nešto elegantnije u kombinaciji s crvenim ili plavim kristalom? Ja zaista se ne bih mogla odlučiti, ali vi definitivno ovakav jedan privjesak morate imati u svojoj kolekciji. Pogledajmo koliko ih je, kako lijepo izgledaju plavi kristali, kako elegantno sjaje. Zatim idemo na zlatno srce ili crveni kristal. Ovdje je roza pozlata, a pri dnu možemo vidjeti prekrasnu 18-karatnu bijelu pozlatu s plavim kristalom. Ili će to biti prekrasni cvjetni koji sija s prekrasnim šarenim kristalima. Ovo je fenomenalna cijena od 109,99 kuna. I ja vam ju nudim sada upravo u emisiju Živo, jer ja želim da vi naručite ovaj proizvod upravo sada. Wow, jedan posljednji komad. Ja vam sutra ne mogu garantirati da ću vam moći ponuditi ovaj proizvod. Ja želim da vi upravo sada naručite jedan od ovih privjesaka. Pogledajmo. Ovo je ekskluzivna cijena, znači privjesaka lančić dobivate gratis. Apsolutno nema nikakvog rizika kod narudžbe. Možete odabrati između 6 prekrasnih privjesaka roze, žute ili bijele pozlate. Još nekoliko sekundi kako bi ovaj proizvod postao upravo vaš. Ili ja ću morat nastaviti dalje. Da vidimo. Nekoliko posljednjih trenutaka. Nemamo više plave. Nemamo plave, znači ovo što vidite sad, ona je sada i nema. Ovo je roza, prekrasna pozlata, cvjetni oblik ili pak bijela pozlata s plavim dijamantom, odnosno kristalom. Da vidimo, morate nam objasniti što želite, da li želite plavi kristal, cvjetnog izgleda, rozu pozlatu, bijelu ili srcoliko žutu s crvenim kristalom. Na vama je, drage moje, da odlučite, zapišite kod, jer ja moram nastaviti dalje. Čestitam svima, jer ovo je bilo mnoštvo prekrasnih privjesaka, a sada za vas imam nešto drugačije, nešto posebno. Kao što sam rekla, crvena je definitivno hit ove sezone, ja to volim ponavljati stalno. Uskoro ćete na ekranima vidjet ćete nešto je crveno, vinsko, nešto drugačije. Ovdje su prekrasne naušnice s kojima ja stalno imam nekakve borbe, ali ne odustajem, ne želim odustati. Pogledajmo, riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati s prekrasnim crvenim kristalima. One mene uvijek muče, ali ovo je emisija Uživo. I ljudi smo, griješimo. Ovaj oblik naušnica meni konstantno pada. Evo ga. Riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati s prekrasnim fuksija kristalčićima. Pogledajmo kako elegantno izgledaju. Crvena, dinamitna boja, boja koju vole sve dame. Primjer jedne elegancije. Možda se na malim ekranima vidi roskasano. Zapravo to je crvena boja. Ona damska boja, boja vina, znači sada na ekranima možete pratiti statistiku, ali ja mogu bolje, ja mogu niže, ja mogu jeftinije. Da vidimo, 167,99 kuna, nevjerojatno za cijeli set. Ovo što vidite na ekranima je cijena za cijeli set, nije znači za jedan proizvod, već za kompletan set od naušnica, prstena i privjeska. Pogledajmo kako lijepo izgleda, kako su elegantne, kako odlično stoje. Znači, vizualno izdužuju prste, a ja ću sada imati nešto drugačije. Kasno, ja želim da vi naručite ovaj proizvod.
Ukoliko ga želite pokloniti ili nekome, evo pogledajmo naušnice, kako prekrasno se sjaje, kako blistaju. Imate vremena, 30 dana garancija. Garantiramo vam povrat novaca u roku 30 dana ukoliko niste zadovoljni proizvodom. Apsolutno vam ne trebaju nikakve kreditne kartice, jer proizvod plaćate po uzećem kada dođe na vašu adresu. Još samo 10 komada. Pogledajmo kod na vašim ekranima, jer tu je riječ o 18-karatnoj bijeloj pozlati sa crvenim kristalima. Neka vas boja ne zavara, ovo je crvena boja, pogledajmo. Znači, prekrasni cvjetni dizajn, primjer elegancije, luksuznog stila i ono što svaka dama mora imati u svojoj kolekciji. Ove naušnice su definitivno hit sezone, fashion hit, nešto što je moderno i što ne izlazi iz mode. Pogledajmo prsten, naušnice i privjesak, cijeli set po fenomenalnoj cijeni od 167 kuna i 99 lipa. Da, drage moje, dobro ste čule. Pogledajmo kako elegantno i lijepo izgledaju na mojoj ruci. A tako mogu izgledati i na vama, jer ja želim da vi naručite ovaj set upravo sada. Ovako, ne znam što bih vam rekla, jer 3 komada. Ovo je nešto vrlo začuđujuće. Jel vi naručujete ekspresnom brzinom? Vi želite ovaj proizvod? Pogledajmo kako izgleda. 2 posljednja komada, 2 posljednje šanse i 2 prilike da bi ovaj set postao upravo vaš. Naušnice, prsten i privjesak. Žao mi je, čestitam svima koji ste uspjeli naručiti, a ja nastavljam dalje. Opet ću imati 2 vrste seta, znači riječ je, sada vam želim pokazati 18-karatnu rozu pozlatu, kombinacija prstena, naušnica i naušnica. Da vidimo što se događa, evo ga, samo trenutak. Sada ćete uskoro vidjeti na malim ekranima što se događa. 18-karatna roza pozlata, kombinacija naušnica, prsena i privjeska, a ja ću sada vam uskoro, kad postavim naušnice, napraviti nešto sa privjeskom. Malo je ovo nespretno, evo, ali vidite, drage moje dame, sada ćete vidjeti na malim ekranima pobliže što se događa i ja se nadam da se vidi. Pogledajmo još jednom, riječ je o 18-karatnoj roze pozlati, kombinacija naušnice, da, evo, pogledajmo još jednom, vidimo, sada ćete vidjeti, ona konstantno malo bježi, jel, elegantni stil, primjer nečega jedinstvenog, unikatnog. Pogledajmo, sad ćete vidjeti, kombinacija cijelog seta, 18-karatna roza pozlata. Evo, onaj stalno pada jer je privjesak dolje, ali sad ćete na malim ekranima vidjeti nešto, cijenu, koja je niža cijena koju vam mogu ponuditi, da vidimo. 182 kune 99 lipa za cijeli set, da vidimo, wow, dalje, ovo je roza pozlata, ali trenutačno na stanju još imamo 35 komada, pogledajmo što se događa. Ali ona neće stajati, moramo je ovako staviti, jer ona bolje izgleda jednostavno ovako. Pogledajmo, ja želim da vi kupite ovaj set, da on postane upravo vaš, jer ovo je jedinstvena šansa kada biste vi postali jedna elegantna dama i imali ovaj proizvod upravo sada. Još samo 20 komada je na stanju po fenomenalnoj cijeni od 182 kune 99 lipa, znači mi vam garantiramo povrat novaca, nemate apsolutno nikakvog rizika, a ovaj proizvod može biti vaš ukoliko ga naručite odmah. Pogledajmo naušnice, definitivno drugačiji dizajnerski oblik koji se sastoji od prozirnog centralnog kristala. Ovo su naušnice, prsten i privjesak, pogledajmo kako se svjetluca. Da vidimo kako elegantno izgleda.
Ako idete, ne znam, na nekakvu obiteljsku večeru, vjerujem da će vam sve pripadnice ženskog pola zavidjeti i pitati gdje ste vi kupili upravo ovakav set. Ovo je definitivno ponuda koju ne smijete propustiti, jer vam ja ne mogu garantirati da ćete ovaj proizvod pronaći sutra ili da ću ga ja imati kroz nekoliko trenutaka. Još samo 8 komada, 8 posljednjih komada, jedinstvena šansa i jedinstvena prilika da ovaj set postane upravo vaš. Posljednja 3 komada, molim vas zapišite kod, jer ja moram nastaviti dalje, ja ću morat nastaviti dalje. Da vidimo što se događa i da javljaju mi iz info centra da zapišete kod, jer još malo moramo dalje, drago mi je. Hvala, čestitam svima koji su naručili ovaj proizvod, a mi nastavljamo dalje. Da vidimo što nam je sljedeće, što vam sljedeće imam za ponuditi. Riječ je o prekrasnim prstenovima. Da, da, ovo je nešto nevjerojatno što vam ja želim pokazati. Da vidimo, sada ćemo, ja to moram ekspresnom brzinom stavljati jer ih imamo jako puno i ja želim da vi to sve pogledate. Znači, wow, ovo je nešto elegantno, koliko od svijeća, kako izgledaju, 18 karatna, bijela, žuta i roza pozlata, pogledajmo, morate razumjeti što je roza pozlata, što je žuta pozlata i što je bijela pozlata. Ovo je bijela pozlata, što vidimo, bijela pozlata. Ovdje imamo žutu 18 karatnu pozlatu. Riječ je o šarenim kristalima, da vidim da li mogu niže. I 80 kuna 59 lipa za ovaj prekrasan prsten. Znači, riječ je o 18 karatnoj žutoj pozlati, ovo što vam pokazujem sada. A ovo je prekrasna 18 karatna bijela pozlata sa ljubičasto plavim, žutim i zelenim kristalima. Definitivno hit ove jeseni, primjer jedne elegancije, nečeg ekskluzivnog, nešto što je, ajmo reći, proljetno, sezonsko, nešto, wow, pogledajmo kako sjaje. Pogledajmo, sada će nam naša vaša kamera prikazati nešto drugačije. Vidimo, prekrasni plavi kristal, žuti zeleni kristal, žuta pozlata 18 karatna ili bijela pozlata, znači ljubičasti, žuti i prozirni kristal. Sada će vam naša kamera to malo zoomirati kako biste bolje vidjeli kako prekrasno sjaje. Znači, ovaj sjaj, prekrasni proizvodi mogu postati upravo vaši ukoliko nazovete naš broj telefona na 01 300 200 i naručite ovaj posebni set upravo sada. Znači, prsten, ja vam ne mogu garantirati da ćete ga naći jeftinije. Pogledajmo kako sjaje, kako se presijavaju. Ovo je nešto prekrasno, još samo 10 komada na stanju, 10 posljednjih komada na stanju je što vam ja mogu ponuditi. Ne mogu garantirati da ću imati ovaj proizvod i sutra. Ne. Vi apsolutno ovdje nemate nikakvog rizika, nema rizika, novac vam je zagarantiran u roku 30 dana ukoliko niste zadovoljni proizvodom. Ja vam obećajem da ćete biti zadovoljni proizvodom, a vi muškarci, ako želite iznenaditi svoje drage dame, ne ustručavajte se naručiti ovaj definitivno proizvod koji je hit ove jeseni. Jedan posljednji komad, jedna posljednja šansa i posljednja mogućnost kako bi ovaj proizvod postao upravo vaš. Kroz nekoliko sekundi ja ću morat nastaviti dalje, ali ovo je posljednja šansa da vi nazovete i naručite jedan od ovih prstenova. Jedan, da li će to biti bijela, žuta ili roza pozlata, na vama je. Preferirate li više rozu boju, žutu ili bijelu? To ne mogu vam ja reći, na vama je da odlučite. Pogledajmo kako se samo sjaje. Posljednje sekunde, posljednja šansa, posljednja mogućnost kako bi ovaj proizvod postao vaš, a mi uskoro nastavljamo dalje. Zapišite kod na vašim malim ekranima, ja čestitam svima koji su se odlučili za ovaj odabir jednog od prsena, a mi moramo nastaviti dalje, drage moje. Sada sam za vas pripremila
nešto drugačije, nešto, kako bi ja rekla, kraljevski, ekskluzivan dizajn, 18-karatna bijela pozlata privjeska u kombinaciji sa prstenom i visećim naušnicama. Ja vam želim pokazati ovaj proizvod što bolje, zato mi tako malo duže treba da se namjestim. A ovo su jedni cvjetne naušnice, informacije možete pratiti na vašim malim ekranima. Kako izgledaju, kako one izgledaju, malo su mi, stalno vodim borbe s tim visećima, ali ja se nadam da ću ih uskoro savladati. Ja vam pomičem to kako biste vidjeli dužinu, kako biste vidjeli dužinu proizvoda, odnosno naušnica. Riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati, kombinacija naušnica, kombinacija prstena, da vidimo što se događa na malim ekranima i da li mogu niže, da li mogu jeftinije. 130 kuna 79 lipa za cijeli set prekrasnog 18-karatne bijele pozlate sa centralnim plavim dijamantom, pardon, kristalom koji definitivno podsjeća na ovaj ekskluzivni, nekakvu eleganciju, nekakvu kraljevsku boju, nešto što vam ja mogu ponuditi upravo sada. Evo, ovo je dužina mojih naušnica koju vi vidite na malim ekranima. One su viseće i vrlo jednostavne za staviti na uho. Ponavljam, to je cijena za cijeli set od 130 kuna 79 lipa. Da, drage moje, vi ste dobro čule. Ja ću uskoro morat nastaviti dalje. Ja vam ne mogu garantirati da ću ja ovaj proizvod imati uskoro. Ne, ne. Definitivno zadnja šansa, jedna od posljednjih prilika. Nazovite naš info broj na 01300200 i naručite ovaj set sada. Ukoliko ste se dvoumili, ajmo reći, i ne znate što je za vas najbolje, evo, kao što vidite i ja gubim glas, a onda ne znate što je za vas bolje, pa možete se odlučiti za nekakav elegantni stil. To je nešto univerzalno. Ukoliko volite morsku boju, plavu boju, znači ovo je plavi kristal koji može biti upravo vaš. Ako na vrijeme reagirajte, nemojte se dvoumiti, ne, ne. Malo vidite mene na ekranu, malo proizvod, ali to je zato jer želim da vi vidite da i ja nosim ovaj proizvod. Želim da dobite do znanja kako to vizualno izgleda, kako je estetski lijepo i kako je ovo 18-karatna bijela pozlata sa plavim kristalima. Da, drage moje, još samo 3 komada, 3 posljednja komada, znači za našu narudžbu nisu vam potrebne nikakve kreditne kartice, ovdje nemate nikakvog rizika i garantiramo vam povratak novca u roku od 30 dana. Nemojte mi ništa zamjeriti, ova emisija u živom i kako ja pričam i kako mi stalno donose nove proizvode, ja sam stalno u nekakvom užurbanom toku jer ja želim da vi sve vidite, želim da vi sve pogledate, a da se kasnije odlučite za ovaj željeni proizvod. Još samo nekoliko trenutaka, fenomenalna cijena od 130 kuna 79 lipa, 3 posljednja komada imamo na stanju, a ja ću onda morat nastaviti dalje. Pogledajmo ovaj prekrasan privjesak koji je, znači, oblik cvijeta i prekrasni centralni kristal univerzalnog izgleda, drugačiji. Ukoliko želite biti posebnije, drugačije, zapišite kod koji vidite na vašim malim ekranima, jer kao što vidim, ovdje su još posljednja 2 komada, posljednji 1 komad i čestitam svima. Ja moram nastaviti dalje da vidimo što sam vam sljedeće pripremila. Ovo je nešto onako malo drugačije. Sada ćete vidjeti što vam želim predstaviti. Ovo je, znači, univerzalni set koji se sastoji od 18-karatne bijele pozlate sa kuglicom na kraju koja je obavijena sa mnoštvom malenih kristalčića. Ovdje su i prekrasne naušnice koje su se malo zapetnjale, ali ja vam želim pokazati kako one izgledaju. Pogledajmo kako one izgledaju. Sada će vam naša kamera to malo bolje prikazati. A ja mogu staviti na svoje prste kako biste dobili još bolji dojam nekakvog izgleda. Evo, mislim da će biti bolje ako ih stavim ovako, kako elegantno izgledaju. Znači, riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati, prekrasnim malim kristalčićima
koji se sastoji od mnoštva malih kristala. Evo, ja ću vam sada ovu naušnicu pokazati pobliže kako ona izgleda. Evo, vidite, ovaj njezin rub kako se zatvara. Znači, sada vidite mene, dragi moji, a uskoro ćete vidjeti proizvod koji vam ja mogu ponuditi. Ovo je, znači, riječ o 18-karatnoj bijeloj pozlati, znači sa mnoštvom malenih sitnih kristalčića i naušnica koje vi vidite na vašim malim ekranima. Kao što sam rekla, vašu narudžbu morate napraviti na 01-300-200. Evo, pogledajte kako izgleda. Ona definitivno lijepo izgleda. Ovo je oblik kako ona izgleda na vrhu. Znači, vrlo je lagana za stavljanje, vrlo je lagana, elegantna i prekrasno stoji. Ona je definitivno hit ove sezone, definitivno hit, nešto što je drugačije, posebnije. Vidimo, 18-karatna bijela pozlata, znači za našu narudžbu nisu vam potrebne nikakve kreditne kartice, apsolutno nemate nikakav rizik. Sve što naručite, ukoliko vam se nećete svidjeti, možete vratiti u roku 30 dana. Evo, pogledajmo obje naušnice ovdje, vidimo. Možete pratiti cijenu na vašim malim ekranima koja kaže da ja mogu niže. 135 kuna za ovaj prekrasan set privjeska i elegantne naušnice. Kasnije ću vam pokazati, odnosno približiti malo bliže kosi. Malo bliže kosi koja elegantno izgleda na mom uhu. Znači, trenutačno imamo 24 komada na stanju, 22 komada, količina se znatno smanjuje. Znači, riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati s prekrasnim prozirno-bijelim kristalčićima. Znači, zagarantiran vam je povratak novaca u roku 30 dana. Da, da, evo, pogledajte kako samo elegantno izgledaju. Ovo je tanji dio, a na vrhu se nalazi kuglica obavijena s mnoštvo prozirno bijelih kristalčića. Evo, pogledajmo kako sjaje. Ja to pomičem kako biste vi vidjeli, a kasnije ću vam približiti bliže svome uhu da biste dobili bolji dojam kako stoji na, recimo, nekakvu elegantnu odjeću ili pak jednostavan džins. Ovo je fenomenalna cijena od 135 kuna i trenutačno na stanju imamo 7 komada, 5 posljednjih komada. Znači, ovo je univerzalan, jedinstven stil. Ja bih osobno ovaj set nosila na nekakve jednostavnije kombinacije za jednostavnije prilike. Nešto što je jednostavno za svaki grad, pa čak i na posao ukoliko nemam nekakav važan sastanak gdje ne smijete doći, ajmo reći, u nekako prenapadno odjeveni ili s nekakvim prenapadnim nakitom. Ovo je definitivno što je nekakav proizvod koji je elegancija, primjer elegancije. A ja želim da vi naručite ovaj proizvod upravo sada. Ili još imamo jedan posljednji komad, posljednja šansa, posljednji komad da ova prilika bude samo vaša, jer vam ja ne mogu garantirati da ćete ovaj proizvod dobiti danas ili kroz nekoliko sekundi. Čestitam svima, a ja moram nastaviti dalje. Da vidimo što smo vam za sada pripremili, što nam je sljedeće, jer ja ne znam što su nam iz redakcije novo pripremili. Riječ je o prekrasnom, samo malo ljubičastom setu. Sekundica, prekrasni ljubičasti set. 18-karatna bijela pozlata u kombinaciji sa privjeskom. Znači, prstenom i divnim naušnicama koje ću vam ja uskoro pokazati. Na vašim malim ekranima možete vidjeti, znači, statističke podatke, znači stvarne cijene i ono što ću vam ja uskoro ponuditi. Jer ova cijena će biti upravo niža, nešto najjeftinije što vam ja mogu ponuditi. Drage moje dame, evo, ove naušnice opet bježe, ali ja sam ih prepravila. Da vidimo, riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati, elegantni privjesak koji može biti samo vaš. Pogledamo ovaj jedinstveni dizajn s prekrasnim ljubičastim kristalima, ovaj cijeli set
koji se sastoji od privjeska naušnica. Da vidim je li mogu jeftinije, koliko jeftinije mogu ići. I to je ekskluzivna cijena od 699 kuna, ali ja mogu još bolje. 167 kuna 99 lipa za cijenu ovog seta. Ovo je zaista jeftino. Trenutačno, znači na stanju možete pratiti 40 komada, količina se drastično smanjuje. Ovo je nešto što je vrijedno zaista tih novaca, nešto što ne možete naći jeftinije. Ja vam garantiram da je ovo ekskluzivna kvaliteta, nešto jedinstveno i s čim ćete definitivno biti zadovoljni. Pogledajmo kako stoji, kako se sjaji, kako elegantno stoji, odlično izgleda. Kombinacija prstena, naušnica i privjeska po cijeni od samo 167 kuna 99 lipa. Pa drage moje, da li možete proći jeftinije, da li možete niže? Ovo je definitivno najniža cijena koju vam ja mogu ponuditi u emisiji uživo. Evo pogledajmo kako lijepo stoje ove divne naušnice, prsten i ekskluzivan privjesak koji može biti samo vaš. Da, da, evo pogledajmo još posljednjih pet komada, posljednjih po cijeni od 167 kuna 99 lipa, prekrasan ljubičasti kristal, elegantni set, ali da vidim da li mogu još bolje, kolika je količina, kako je stanje. Fenomenalna cijena od 167 kuna 99 lipa. Posljednji jedan komad, jedna šansa, jedinstvena prilika. Ja ću vam sada pokazati pozadinu naušnice da dobite dojam kako to izgleda. Da li vidite, drage moje? Ovo je nešto prekrasno, jednostavno i vrlo nosivo. Mi ne imamo ovako jeftinije cijene, ali nabavljamo direktno dobavljača, nemamo posrednika. Ovo je jedan posljednji komad koji može biti vaš. Jer ja nastavljam uskoro dalje. I da vidimo što se događa, jedna šansa, jedna mogućnost, zapišite kod, jer ja nastavljam dalje, još samo jedna prilika. I čestitam svima koji ste naručili dalje. Sad ćemo vidjeti, znači, naš posljednji dio. Ovo je nešto elegantno, nešto zaista što vam ja mogu nuditi. Ja kažem, wow, ovo je kombinacija Dajanina kolekcija, 18-karatna bijela pozlata, boje oceana, pogledajmo. Svi znate za princezu, pokojnu princezu Dajanu, koja je bila primjer jedne elegancije, jedinstvenosti stila. Ovo je replika te kolekcije i nešto što svaka dama želi imati u svoje kolege. Da vidimo, ovaj cijena za cijeli svijet, da li mogu niže, da li mogu jeftinije. 207 kuna 99 lipa, wow, za cijenu od Dajanine kolekcije. Ovaj cijeli set od kombinacije prekrasnih naušnica sa plavom morskim kristalima i plavim prstenom i centralno plavim, kako bi rekli, elegantnim kristalom. Trenutačno na stanju imamo 23 komada, količina se drastično smanjuje i još samo ovo pada, ovo je nevjerojatno. Ovo je wow, ovo je nešto što sam vaka žena želi imati. Ja to želim, ja to definitivno želim, a znam da želite i vi. Još samo nekoliko trenutaka, naša emisija približava se kraju, količine se drastično smanjuju. Ovo je fenomenalna cijena od 207 kuna 99 lipa. Da vidimo još samo nekoliko komada. 8 komada nam je trenutačno na stanju. Prekrasne naušnice, prsten. Pogledajmo ovdje sa strane, mnoštvo malih prozirnih kristalčića sa centralnim plavim. Ovo je jedan set koji ćete koristiti, znači naušnice i prsten, u primjer elegancije, jednostavnosti i nešto što ja zapravo preporučam svakoj ženi koja se u životu htjela nagraditi nekakvim posebnim, ekskluzivnim i luksuznim dodatkom, a to je ovaj prsten i ove naušnice. Pogledajmo kako sjaje, ekskluzivna cijena od samo 207 kuna 99 lipa. Drage moje, znači ja želim da vi to naručite. Je li meni se sviđaju i ja kažem jednostavno wow. Nagradite svoje majke, nagradite svoje sestre, svoje prijateljice ili dragi muževi, nagradite svoje drage partnerice.
Još malo, znači pa ćemo rasprodat. Sad ćete vidjeti pozadinu, naušnice, pogledajmo. Ovo su jedna od najboljih naušnica, ne možete izgubiti. Definitivno ne možete pogriješiti, još samo 5 posljednjih komada. Ovo je posebna Dijanina kolekcija koju možete koristiti ako idete na nekakav plesni domjenak, nekakav elegantni sastanak ili ako želite. Napominjem, garantiramo vam povratak novaca, nema rizika. I ovo je fenomenalni dizajn Dijanine kolekcije, nešto ekskluzivno, nešto što vam ja nudim upravo sada i u emisiju živo, jer ja ću uskoro vas morat napustiti. Vrijeme nam polako ističe, ovo je vrlo fancy, ovo je vrlo elegantno, jedinstveno, ovo je specijalno. Meni se jako sviđa jedan od posljednjih komada u našoj kolekciji, nešto jedinstveno. Pogledajmo kako izgleda 18-karatna bijela pozlata Dijanina kolekcija s prekrasno plavim centralnim kristalom. Znači, ukoliko volite more, eleganciju, ukoliko se spremate za bilo kakav svečani trenutak ili jednostavno želite imati u svojoj kolekciji nešto što je jednostavno, pogledajmo prsten, pogledajmo još 4 komada, 3 posljednja komada po fenomenalnoj cijeni od 207,99 kuna. Pogledajmo kako samo sjaje, ponovimo, nazovite naš infocentar na 01 300 200 i naručite ovaj proizvod upravo sada. Ja ga želim, ja kažem wow, znači Dijanina kolekcija, odličan dizajn, fenomenalna cijena. Pogledajmo koliko ima, morate znati koliko ovdje ima puno kristala, 18-karatna bijela pozlata s mnoštvom malenih bijelih kristala i prekrasnim centralnim plavim kristalom. Ne kaže se bez veze da je plava boja ona elegantna kraljevska boja i ono što je univerzalno, što se ne mijenja iz dana u dan. Još 2 posljednja komada, 2 posljednje šanse, prilike kako bi ovaj komplet postao upravo vaš. Ponovimo, riječ je o 18-karatnoj bijeloj pozlati s mnoštvom malenih kristalčića i prekrasnim plavim centralnim kristalom. Dijanina kolekcija, ekskluzivna kolekcija, ono što vam ja nudim je emisija uživo i ova cijena je upravo ona koju vam ja nudim sada. Kao što sam rekla, mi vam garantiramo povrat novaca ukoliko niste zadovoljni proizvodom. Nema rizika, znači apsolutno nemate rizik. I jedan proizvod, posljednji jedan komad, posljednja šansa. Samo jedna dama u Hrvatskoj postaće vlasnica Dijanine kolekcije, Dijaninog prstena i prekrasnog para naušnica. Da vidimo, samo još jedan komad, znači morate nazvat sada, uzmite telefon u vaše ruke i naručite ovaj proizvod upravo sada. Jer on samo što je nestao, još samo jedan komad, jedan posljednji komad. Fenomenalna cijena od 207,99 kuna. Idemo, moje dame, koja će jedna dama postati sretnica i postati ponosna vlasnica Dijaninog prsena i naušnica. I da vidimo, i žao mi je svima koji niste uspjeli naručiti još malo. Vidimo se uskoro sutra. Ja vas pozdravljam i do sutrašnje emisije. Doviđenja. Hvala. S invaliditetom. Prvi doznajte novosti u zagrebačkom sportu.